Ne, ko? A što ste imala? Topiku. Pa ja psa, pa viš da ih nema sada. Oni su tamo bili pre šumu, nekam odli pršale, pas pobjega, a mi ćemo sad nešto pogledati. Ovdje je vrijednije što njih ne interesira. A što vidimo? Vidiš lijepo sveto pismo, pisano židovskim jezikom. 11. stoljeće, znači 900 godina staro. Vidimo našu vrijednu glagolicu poznatu, čula si za to, jeli? Da. Bašćanska ploča je tako pisana. To su tiskane knjige, to su rukopisi. Onda vidimo dalje takozvane korale, knjige koje su upotrebljavale u crkvama. Koliko to staro, što misliš? 400-500 godina. Pa vidimo prve tiskane knjige, one se zovu inkunabule, to je jedna mudra riječ, inkunabula. A znači, dok je još knjiga bila u Koljevci, vidiš? Onda još tamo dalje, vidimo muziku, možda se ti baviš muzikom, sviraš kako instrument? Da. Da, što sviraš? Harmoniku, sjajno. Ja sviram klavir i orgulje. E, vidiš, tamo imamo muziku koja je stara skoro 1000 godina. Zdravo, ko si ti? Rusa. Ne, ne čujem te. Rusa. Auto prolazi pa te ne čujem. Gusar. Gusar? Da. E, gusar si ti. Jesi vidio našeg gusara? Nisi. Jesi ti opasan gusar? Ne. Jesi ti stražan gusar? Ne. Imaš blago? Ne. Nemaš blago? Pa kakav si ti gusar koji nema blago? A gdje ti blago? Ha? Što misliš, koliko vrsta raznih biljaka s tabalima ovdje imaš? Pa ne znam. Preko 400. E, vidiš, to treba njegovati. To smo mi davno već njegovali i uvijek se to njeguje. Pa ti znaš da biljke čuvaju čisti zrak? Da. Pa imamo gljive. Ti znaš što su gljive? Da. Ništa manje nego 130 vrsta gljiva ima na ovom malom otočku, znaš? Jesi vidjela Slavka? Ne. Jesi vidjela Jerka? Nisi. A Sandru? A šta radiš? Ništa. A kud putuješ? A ko si ti? Indijana. Sad smo u etnografskom muzeju. I ovdje je vrlo lijepo čuti jednu priču kako naš narod pripovjeda da je postao košnju. E kako, o braći koju neki pjesnici zovu ne braća, a zašto? Ovdje gdje je sada more, tu je bilo žitorodno polje. I što se dogodilo? Jedan od te braće bio slijep. I kad bi oni sad dijelili žito, onda bi njega varali. Na koji način? One mjere u kojima oni mjerili žito, onda bi njemu okrenuli naopako da ne može skoro ništa stati. A on kako je bio slijep, on bi rukom samo prošao i misli da je posuda puna. Međutim, kad on doznao da ga varaju, onda je klekao, podigao slijepe oči. I što se dogodilo? More nahrupilo i potopilo je tu zlu braću i njihova imanja i sve, a ostao je sami slijepi brat na ovoj maloj uzvisici koji je tada postao otočić Koštun. To je jedna lijepa poredba, jedna lijepa opomena kao se ne smije zlo činiti. A, je li to lijepo? Da. Eto, vidiš. Šta si ti, Pilić? Nisi Pilić? Jesi ti Pilić? Nisi Pilić? Jeste mi Vukovi? Zeka. Ko? Zeka. Zeko si ti. Jo, to je prvi zec u mom životu. A jesi Zeko ili Zečica? Zečica. Molim? Zečica. A ti? Nisam čula. Nisam čula. Zečica. Zečica. Što ste našla, prijateljica mala? Viš ništa se ne treba bojati, a? Je li lijep? Da. Da je, ti viš kako on dobar. Vidi kako je dobar, viš ga ljubo. Bio se zapreo samo, zato nije mogao doći. Viš, nije se kriv ti, viš? Ma ovdje ti u sezoni vrve ljudi. Škole dolazi. Dolaze male iz dječjega vrtića, sitnim pa njih isto tako volim, pa im sve pokazujem, a dolaze ljudi sa svih strana svijeta. Znaš koliko je bilo ove godine? Što misliš? Ne znam. Preko 70.000 od Japana i Vijetnama i Njemačke, a cijela Evropa, pa Australija, tu ne prestanu vrve. Tu moramo sve jezike govoriti, znaš? A što ti učiš u školi, koji jezik? Engleski. Engleski. Do you speak English? Yes. Yes. We can speak, if you will. Ali mi možemo govoriti njemački, i španjolski, italijanski,
i francuski, što god hoćeš. Dakle, imaš priliku ovdje naučiti mnogo, mnogo jezika, znaš? Thank you.